Sirevi se rade od kravljeg, kozjeg i ovčjeg mlijeka. Vrvniče nad morem, vrvniče nad morem, visoka planino. Šta se tiče same atmosfere u kojoj ta ovca živi, pa to recimo ovo je jedna rijetkost da su ovce tu u čisto ekološkim uvjetima uzgajaju. Naročito za vrijeme ljetne ispaše kad su po 4-5 km udaljene od bilo kakvih civilizacijskih nečistoća. Krčka pramenka koja je vrlo sitna ovca, prilagođena je uvjetima ispaše koja je dosta siromašna na ovim područjima. Ovce jedu travu koja im je dostupna u zimskim uvjetima ispaše. Navodno da ima u ovim zimskim ispašama oko 1000 vrsta trave. Pa tako da je mlijeko vrhunske kvalitete i krcato masnoće. Posolica je jako važna. Ovdje je priroda sama se pobrinula za to jer su bure dosta jake i soli ima i više nego što treba. Ovca živi u prosjeku 11 do 12 godina, zna ih biti i od 18 godina. Ovisno od ovci do ovce, ali ajmo reći u prosjeku od 11 do 12 godina počne se must nakon prvog janjenja i muze se recimo do 9. 10. godine, a pokakad i više ako je u dobroj kondiciji, ovisi o njoj. Ovce se muzu kad se odstrani janja do ovaca. Znači proces kreće negdje krajem 2. mjeseca i traje do polovice 6. mjeseca. Muze se ujutro i navečer. U poprilici se gleda da se pomuze da je razmak podjednak između jutarnje i večernje mužnje. Mužnja je dosta zahtjevan i težak posao koji zahtjeva upornost prije svega i veliku ljubav. Bez ljubavi prema ovcama i prema tom poslu savjetujem svakome da ga se ostavi. Mužnja po ovci traje 1 minut, odnosno ako imamo 60-65 ovaca, to bi došlo nekih sat vremena. Svaka ovca po mužnji daje u prosjeku 2 deca, rijetko 2,5 deca mlijeka po mužnji. Znači ujutro 2 do 2,5 i uveče 2,5. Znači, pitanje je da li dobijemo pola litre od jedne mužnje. Nakon što se ovce pomuzu, mlijeko unutar 2 sata mora otići na hlađenje u laktofriz. Poslije tog hlađenja, koji će doći na 4 stupnja, mlijeko ide u preradu. Da bi pripremili sir od 1 kilograma, treba nam cirka 6 litara mlijeka. Prerađuje se u sirnom kotlu uz dodavanje određenih supstanci da bi iz tekućeg mlijeka dobili gruš, odnosno sir. Nakon što se mlijeko zgruša,
Isječe ga se i veličine zrna graška stavlja se u kalupe. U određenim vremenskim intervalima se on okreće i izlazi surotka iz gruša. Razlika u tehnologiji nekad i danas je u tome što se je sirni gruš ručno stiskao i bio je proizvod za obitelj, a ovo je proizvod za širu prodaju. Nakon toga sir stavljamo u salamuru koja ima propisnu jačinu soli i ostaje cirka 20 sati u salamuri. Poslije toga, poslije salamurenja, sir stavljamo na krpu gdje se on suši, a nakon 24 sata na police. Radimo polutvrdi sir i prvi put je spreman za degustaciju, za konzumiranje unutar nekih 100 dana. Smatramo da je sir jednogodišnji proizvod. Cijenu koju postižemo sada na tržištu je cirka 200 kuna po kilogramu. Sirevi sa naših područja su izrazito visoke kakvoće s obzirom na prehranu ovaca koje je veliki preduvjet za kvalitet sira. Osim samog polutvrdog sira, od svježeg sira možemo pripremiti presnec, slatko jelo. Od skute, koja je proizvod od surutke, pripremamo skutu i poveticu.